Dame i gospodo, dobrovečer. U ime Muzeja moderne suvremene umjetnosti srdačno vas pozdravljamo. Drago nam je da ste došli na izložbu Ljube Mira. Da vam predstavimo nosioce ovog projekta, koji je jedna vrlo, vrlo zanimljiva riječka priča. Jedna priča koja vezuje Rijeku sa više pogleda sa mora, sa strane tehnike, sa strane umjetnosti. Znači jedna priča o jednom gospodinu koji je po vokaciji bio slikar, a po zanimanju pomorac ili radiotelegrafista. To je jedan prvi telegrafista koji je proputovao mnoga mora. Molim gospođu kustosicu Danju Glavučić da predstavi rad ovog Mira. Hvala lijepo, dobro večer svima koji su došli večeras na ovu svečanost. Drago nam je da smo se ovako u velikom broju okupili i upoznat ćemo se sa radom jednog samozatajnog Riječanina koji je oplovio gotovo sva mora koje je mogao. 20 godina je plovio na našoj Jugolini, promijenio je 10 brodova raznih i na svima se osjeća očito kao doma jer je na svim tim brodovima vrijedno slikao i pobudio uvijek interes ne samo svoje posade i kolega s broda, nego i putnika. Prva samostalna izložba Ljube Mira je bila u Rijeci 1956. godine, zapravo i 54. već i 52. on nastupio u jednoj grupnoj amaterskoj izložbi i nakon toga mu se gubi javno djelovanje u gradu jer je putujući na brodu vrijedno slika, on je znao recimo od Rijeke do Japana sačini cijelu izložbu, u Japanu je pokazati, prodati, vratiti se doma s drugom izložbom novom. Tako da je veliki dio njegovog opusa razasut zaista po svim kontinentima, pošto su te rute bile bliski, daleki istok, Sjeverna Afrika, Južna Amerika, za razliku od današnjeg našeg ex-brodara. Te su slike zaista razasute posuda. Imamo čak i spisak od jedno, pa više od 80 vlasnika birovih slika. To su velike kompanije američke na raznim područjima djelovanja. To su privatne kolekcije, to su neki univerziteti američki. I tako da moramo reći da je vjerovatno Ljubo Miro bolje poznati vani nego kod nas. Međutim, nadam se da nakon ove izložbe ćete se i vi upoznati s tim djelima i već večera sam čula mnoge ovako izjave iznenađenja i pohvale za taj rad jer on zaista zaslužuje pažnju. Međutim, u Americi je posjedovao svoj studio, stanovao je neko vrijeme u Detroitu, neko vrijeme na Palmama u New Yorku. Zatim se malo u južnije krajeve prebacio na Floridu, tamo isto imao svoj studio. A studio znači u Americi i radni prostor i prodajni i u neku ruku edukacijski. Dolazili su posjetitelji gledati kako radi i što radi i to je uvijek rezultiralo nekim novim izložbama ili predavanjima po sveučilištima u Americi. Tim prihvatio je akril kao jedno suvremeno slikarsko sredstvo, ali ga je primjenjivao na pleksiglasu. Nešto poput naših naivaca koji su slikali na staklu uvijek na poleđini, a gledalo se od prvog sloja. Tako ćete vidjeti tu na nekoj slici i naopako potpis na jednoj slici, jer se potpisao na poleđini, a slika se gleda s druge strane. Neobični je spoj akrila koji je dosta tekuća tehnika i pleksiglasa koji ne upija. Zatim je prešao na neke inovativne tehnike, na primjer ove reljefe je izrađivao tako da je miješao prašinu kipsanu i mramornu, u slojima je nanosio, bojao, nanosio, grebao, oblikovao i dobivao je sasvim jedne nove efekte, gotovo kiparske. Prije nego pristupimo otvorenju izložbe, možda bih predstavila predsjednika udruge pomorskih kapetana Kraljica mora Riječke udruge, pa izvolite gospodin kapetan. Hvala vam, Karnić. Hvala vam. S obzirom ipak na surovost našeg posla,
ovu plemenitost, ja sam ostao ipak iznenađen, nisam mislio da gospodin Biro voliki opus slika ima, kolorit mi se jako sviđa, surovo se ipak izrazio svoju plemenitost, jer naš posao je dosta težak, težak je naročito što se susrećemo s morem, koji put i nije baš blagonaklono nam. Ali nadam se da ćete su plemenitost našega posle zanimanja moći uživati večera sa gospodinom Birovom. Hvala vam lijepo. Zamolimo da smo pratili i kreator cijelog ovog projekta, gospodin Boris Bjer. Izvolite. Hvala lijepa svim posjetiocima, prijateljima, znancima. Naime, inicijativa za realizaciju ovog projekta potekla je od našeg novinara koji nažalost nije s nama, to je Gradimir Radivojević, koji je bio vezan za pomorstvo i pisao je kao i novinar, kao pisac, objavljuje značajan broj knjiga. I on je bio na neki način poticaj, inicijator ove izložbe i uz normalno iz udrugu kapetana Sjevernog Jadrana, Kraljice Mora i uz podršku muzeja moderne i suvremene umjetnosti grada Rijeke. Tako da ovu izložbu ja i posvećujem pomorcima, našim pomorcima u zahvalu za sve njihove trud i rad koje su postigli. Ovim putem bi se još zahvalio svim suradnicima koji su radili na ovom projektu. Posebno bi se zahvalili kustosici gospođi Dajni Glavočić i svim ostalim suradnicima koji su radili na ovom značajnom projektu koji smo doveli do ovakvog nivoa.